čoka, daj bre svjetlo, usela kupuću. Nemo njega područno, da se kući. Nema, ovog ne možeš da popređeš, brate. Ma ljudi, svjetlo se ovak. Nije ovo jugo. To, selak, džanđi, buraz. Evo, ko je momci ovde? Ima li još bat svjetlo, malo? A jedno u ruku ovozi, majestar, ja. Kao sam svjetlo mentalac vidjeti. A, znam da. Možda. Opušteno, brate, samo. Možda, ovak, možda. Oselak! Nisi kvačan, ovaj. Drž ga, buraz. Istuli se svjetlo, hej. Hoćeš ti na angor, da puniš kvačan.